Publicist i politički analitičar, autor više knjiga. Ja ću samo neke spomenuti. Sam našao Hrvati Herceg Bosne, narod koji nestaje, bespuća hrvatske politike, kraj vremena veleizdajnika, stoljeće borbe za hrvatsku državu, putovima hrvatskog proljeća i još puno ih više ima. Evo, naš idući govornik je Mate Kovačević, pa izvolite. Evo, hvala. Ja radim da se čuje se. Sve vas srdačno pozdravljam. Evo, nakon što je dr. Bošković ovo svoje izlaganje o zborniku podastrilo svima vama, meni je teško bilo što novo reći. Mogu samo kazati da je za male sredine, za svaku pohvalu uopće da imaju ovakve godišnjake, da u njima bilježe sve svoje ono što je vrijedno kulturnih događaja, bilo da je riječ o domaćim kulturnim događajima ili ono što njihove zavičajne zajednice rade izvan rodnog kraja. Ovaj broj je posvećen pokojnom Željku Ragužu i ako sam dobro razumio, ja sam brojio, meni je ispalo 17 priloga, ali je 16 s obzirom da na intervju što je rađen unutra. A zanimljivo je zapravo ne samo za Željka, nego za ljude koji su puno toga davali, bilo da je riječ zavičaju, bilo da je riječ vlastitom narodu, domovini, pa i kulturi i književnosti, da se o njima i piše i govori i bilježi. A ovdje kad je riječ o Željku Ragužu, zanimljiva su imena između ostalih kao autora i Dragana Čovića i Bože Goluže i Vladimira Šoljića, povjesničara Hrvoja Mandića, Bože Ljubića, Stanislava Vukorepa, Domagoja Vidovića, Jakše Raguža, povjesničara i tako dalje, neću ih sve nabrajati, već svi ne samo nabrajani kao autori, nego je dr. Bošković iznio i presjek radova kratkih sadržaja, ono što je u njihovim radovima posvećeno pokojnom Željku. Ono što je mene, kad gledam ovako sa strane, zaintrigiralo u ovom zborniku su posebno ovi tekstovi arheološke naravi. Ovo je tekst ovdje dr. Ante Uglašića, on je profesor, ako se dobro sjećam, negdje na Zadarskom sveučilištu. I tekst o obrada ovog lokaliteta Rivine, crkvena kod Stoca, crkva i vinarija iz 5. stoljeća. Mislim da je to povezano sa onim sinoćnim izlaganjem ovdje doktora Škegre i to su vrlo zanimljive stvari. Mi danas možemo jedino konstatirati i žaliti zašto taj lokalitet, kad ga se moglo istražiti, kad ga se moglo ispitati, zašto nije istražen i ispitan. Ali valjda će doći to vrijeme, treba biti strpljiv, ako ako ne dočekamo, valjda će naša djeca to dočekati. U drugoj jednoj rubrici u sklopu ovog zbornika je zanimljiv i tekst u sklopu kulture, gdje Don Ivica Puljić piše osvrt na neke stare pučke molitve i plemenska slavlja svetaca. Tekst je zanimljiv svojom temom i ulazi u puno stvari o kojima se puno ili krivo pisalo ili krivo tvorilo ili se na neki način otimalo, pa tekst svakako treba pogledati. Usto je i zanimljiv tekst Ivice Karamatića koji tematizira zapravo hrvatsku Boku Kotorsku, ono što su Hrvati tamo napravili, načinili, ono što su gradili, izgradili i što su sve tamo stvorili. Osim tog bi istaknuo posebno još ovaj dio koji se veže uz rad zajednice Hrvata Istočne Hercegovine ovdje u Zagrebu, kroz jednu vrlo zanimljivu, dinamičnu i u svakom slučaju kulturom bogatu ponudu koju, moram priznati, ono koliko znam, koliko vidim, to
predsjednik zajednice Branko izvrsno vodi, a to se sad vidi i po sadržaju u ovom broju. Već je dr. Bošković spomenuo izvrstan Domagojev tekst Hrvatska je kultura četveropismena. Rijetki to znaju, a oni koji znaju zapravo pomalo odlaze jer se više ne sjećaju, pogotovo onog hrvatskog jezika na arabici. Pa već kad je spominjan ovaj zakon o jeziku, ja sam bio prije 2-3 večeri u nekoj emisiji na Hrvatskom radiju, pa sam prije toga se pripremao za čitajući taj zakon, a nama tamo piše tropismena. Dakle, izostavljen je taj šteta. Ja bi pitao kome onda pripada ona pjesma onog Erdeljca Hrvati Türkiš, hrvatska pjesma, dakle, koja je pisana arabicom, ali je pisana čistim hrvatskim jezikom negdje u 16. stoljeću i ima sve elemente zapravo, bez obzira što je zabilježena arabicom, napisana je hrvatskim jezikom, ima elemente zapravo zapadne lirike. Nažalost, eto, mi se i onog što je bilo nekada naše, u puno stvari zbog nekakvih što krivotvorina, što naše šutnje, a što i otimačine odričemo. Nije samo stvar u pismu, nego i u puno drugih stvari, a kad se odričemo jedne, druge, treće, onda dođemo i na područje onoga kad se odričemo teritorija. A danas je teritorij bar dobrim dijelom razgraničen, imamo okvir koji je Republika Hrvatska, ali ne treba zaboraviti da smo mi u Federaciju Bosne i Hercegovine ušli svojim vlastitim teritorijem. Dakle, to je onaj prostor što ga je zauzimala Herceg Bosna. Možemo mi to zvati danas ovako ili onako, ali to je prostor kojim je stvorena federacija. Prema tome, od toga ne treba odustajati. Ako jedanput odustanemo od teritorija, odustaćemo od cjelokupnog teritorija. Ako jedanput popustimo, gotovi smo. Evo, s tim mislima nema popuštanja i nema predaje, završavamo ovaj govor o zborniku, a zbornik je upravo glas onih koji se ne predaju. Hvala vam na pozornosti.